U Palači Milezije u Splitu u subotu su svečano otvoreni 14. dani kršćanske kulture. Manifestacija traje 11 dana, a građane očekuje bogat program. Svih ovih godina do sada, nadam se da će tako biti i ove godine, jedini problem ili najveći problem kojeg smo imali je nedovoljan broj stolica u dvoranama u kojima su se programi odvijali. Jel, unatoč tome što smo se trudili imati i velike dvorane, odnosno sve one koji su na raspolaganju. Ove godine imamo preko 1000 izvođača u tri biskupije, dakle Splitsko-Makarskoj, Dubrovačkoj i Šibenskoj, preko 60 sadržaja. I to je ono što me strašno veseli. Prije kao sudionika Dana kršćanske kulture, a sada u svojstvu prvog čovjeka grada koji je eto i podupro i koji će podupirati ovu vrijednu manifestaciju koja je puno više od 11 dana svečanosti. Ovo je pravi iskaz onog dijela identiteta kojega gradimo i kojega ćemo graditi u 21. stoljeću. Mi smo neprestano zapravo u kršćanskoj kulturi, ali lijepo je da postoji taj godišnji akcent na nju kojega smo uspjeli evo već niz godina ostvarivati i upozoriti javnost da nije sakralnost i ono što je sveto samo zatvoreno ili u naša srca ili iza vratiju crkve. Manifestaciju otvorio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Naglasio je da je to iznimno važan događaj za život Splita i Splićana radi njihove duhovne i moralne dobrobiti. Potiču nas da budemo svjedoci tih vrednota, pa ja bih rekao i proroci nade. Jer inače, ako to zaboravimo i ne budemo imati nove poticaje, naše društvo će postati suhi potok što se tiče kulture i duhovnih moralnih vrednota. To sebi ne smijemo dozvoliti. Nakon otvaranja manifestacije uslijedilo je otvaranje salona suvremene sakralne likovnosti Ivo Dulčić. U njemu je ove godine izloženo više radova akademskog slikara Vladimira Meglića te akademskog kipara Kruna Bošnjaka. Dva umjetnika su prošle godine dobili veliku nagradu salona za svoje radove, sliku Abrahamu i posjetitelji te skulpturu Mesija. Meni je izuzetna čast što sam već dao izjavu da sudjelujem u toj manifestaciji koja je dobila ime našeg velikog, velikog svjetskog umjetnika Ive Dulčića, čovjeka umjetnika, duhovnjaka i mog prijatelja i da sad ta izložba prvi put pod tim imenom se otvara i da sudjeluje. I to je to. Nema sumnje da će i ove godine dani kršćanske kulture do vrha napuniti galerije, kinoteke, dvorane i muzeje. Promišljanje na koje nas navodi sudjelovanje u kršćanskoj kulturi prava je priprema za nadolazeći blagdan Uskrsa.